Hvaljen Isuse Marija, 34. ili posljednju nedjelju u liturgijskoj godini slavimo svetkovinu gospodina našega Isusa Krista, kralja svega stvorenja. Ove godine čitali smo evanđelje po Mateju čitavu liturgijsku godinu, to je godina A, a danas na svetkovinu Krista kralja čitamo odlomak iz 25. poglavlja 31. do 46. retka evanđelja po Mateju, pa poslušajmo riječi svetoga evanđelja. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kad sin čovječi dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, sješće na prijestolje slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi, a on će ih jedne od druge ih razlučiti, kao što pastir razlučuje ovce od jaraca. Postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. Tada će kralj reći onima sebi s desna: dođite, blagoslovljeni oca mojega, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Jer ogladnjeh i dadoste mi jesti, ožednjeh i napojiste me, stranac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođoste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti: gospodine, kada te to vidje smo gladna i nahrani smo te, ili žedna i napoji smo te? Kada te vidje smo kao stranca i primi smo, ili gola i zaogrnu smo te? Kada te vidje smo bolesna ili u tamnici i dođu smo k tebi? A kralj će im odgovoriti: zaista kaže vam, što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Zatim će reći i onima s lijeva: odlazite od mene prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Jer ogladnjeh i ne dadoste mi jesti, ožednjeh i ne dadoste mi piti, stranac bijah i ne primiste me, gol i ne zaogrnuste me, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me. Tada će mu i oni odgovoriti: gospodine, a kada te to vidje smo gladna ili žedna ili stranca ili gola ili bolesna ili u tamnici i ne posluži smo te? Tada će im on odgovoriti: zaista kaže vam, što god ne učiniste jednomu od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I otići će ovi u muku vječnu, a pravednici u život vječni. Poruka ove prispodobe o posljednjem sudu je jednostavna, jasna. Nije ju potrebno toliko tumačiti u smislu da ćemo biti suđeni prema onome kako smo postupali prema svome bližnjemu. Često se zna primijetiti kako u ovoj prispodobi nema nekih vjerskih, dogmatskih sadržaja po kojima ćemo biti suđeni, u smislu jesmo li vjerovali ovo ili ono, pa čak i jesmo li išli u crkvu, jesmo li se molili ili nismo, nego je čitav ovaj sud usredotočen na to kako smo se ponašali prema svojim bližnjima u onim najosnovnijim ljudskim potrebama. To je vrlo prikladno za današnju svetkovinu gospodina našega Isusa Krista, kralja svega stvorenja. Dakle, ne radi se
o tome da slavimo Krista kao kralja jednoga naroda, pa čak ni kao kralja neke vjerske zajednice, nego ga slavimo kao kralja svega stvorenja. Što je to kralj? Potrebno je malo protumačiti tu riječ i u kontekstu Svetoga pisma i drevnih kultura u kojima je Sveto pismo nastalo, znalo se da kralj nije samo vladar koji vlada onako kako on to hoće, nego kralj ima i svoje dužnosti. Kralj je odgovoran prema svome narodu, kralj se treba brinuti da njegov narod ima što jesti, da ima što piti, treba se brinuti za materijalno dobro svoga naroda. Kralj treba braniti svoj narod od njegovih neprijatelja, zato u Svetome pismu često susrećemo kraljeve koji vode ratove da bi obranili svoj narod. I jedna od isto tako važnih dužnosti i uloga kralja je to da je on sudac. I u ovoj današnjoj prispodobi kralj je predstavljen upravo kao sudac. On sudi svome narodu. Ili bolje reći, on ne sudi samo jednome narodu, nego on sudi svim narodima svijeta. I potrebno je zapaziti upravo ovaj detalj, da će se pred kraljem, kada on dođe u svojoj slavi i sjedne na svoje prijestolje, kako je zapisano u ovom odlomku iz Evanđelja po Mateju, sabrati svi narodi. Mi svi znamo da postoji vlastita osobna odgovornost i da će svatko od nas Bogu za sebe dati račun za svoje ponašanje. Točno je da će svatko od sebe Bogu dati račun, kako kaže apostol Pavao u poslanici Rimljanima, i da ovu prispodobu o posljednjem sudu možemo itekako dobro primijeniti na osobnoj razini. Ali u samome tekstu istaknuto je da će se pred sucem, kraljem, sabrati svi narodi. I sve što sudac, kralj govori, govori u množini. Dakle, nije rekao bio sam gladan, nahranio si me, bio sam žedan, napojio si me, nego se obraća u množini. Dakle, obraća se svim narodima. To znači da naše djelovanje nije samo naša osobna privatna stvar i da nije važno samo to da mi kao pojedinci činimo dobra djela, nego je čak i važnije da na takav način doprinosimo zajednici, društvu, narodu kojemu pripadamo, da stvaramo takvo društvo u kojem će gladni biti nahranjeni, žedni biti napojeni, u kojem će bolesnici biti zbrinuti, u kojem će i zatvorenici, utamničeni, također imati onaj prikladan tretman koji im je potreban i koji štiti njihovo ljudsko dostojanstvo. Dakle, ne radi se samo o tome da smo kao pojedinci odgovorni za svoje djelovanje, nego smo odgovorni i za stvaranje društva u kojem živimo. I to je izričito rečeno u ovoj prispodobi, što znači da nećemo biti suđeni samo kao pojedinci, što smo učinili jedan drugomu, nego ćemo biti suđeni i kao narodi. Jesmo li mi kao narod takvi da u našem društvu, da u našoj sredini živimo evanđelje ovako kako to od nas traži sudac koji će doći na kraju vremena? Inače,
Evanđelje po Mateju upravo je specifično prema tome što i na samome kraju Evanđelja, kada Isus šalje svoje učenike propovijedati Evanđelje po čitavome svijetu, onda im kaže da idu po svom svijetu i da propovijedaju Evanđelje i krste sve narode u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, što i na samome koncu Evanđelja potvrđuje to da u svome životu nismo odgovorni samo kao pojedinci, nego smo odgovorni i kao narod. Zato je ova prispodoba o posljednjem sudu i jedan vrlo dobar kriterij za ispit savjesti svakoga društva. Ova prispodoba potiče nas i da jedni druge potičemo na dobro. Mi naravno kao pojedinci kada činimo dobra djela, mi samim time i one osobe kojima činimo ta dobra djela potičemo na dobro. Ako gladnome dademo jesti, mi nismo gladnoga čovjeka samo nahranili, mi smo mu posvjedočili dobrotu i posijali smo i u njega sjeme dobrote. Jednako tako i kod bolesnika, pa i kod onih utamničenika, bilo da su utamničeni kao nevini i kao krivi, jer znademo da u našoj stvarnosti nisu svi sudovi pravedni. Ali sud ovoga suca koji dolazi na kraju vremena u potpunosti je pravedan, a to se vidi i po tome što se on ovdje poistovjećuje sa onim ljudima koji su u potrebi. Poistovjećuje se sa gladnima, poistovjećuje se sa žednima, poistovjećuje se sa bolesnima, poistovjećuje se sa utamničenima. I potpuno je jasna poruka da u svim ljudima koji su u potrebi trebamo prepoznati lice samoga gospodina našega Isusa Krista. Slavimo svetkovinu gospodina našega Isusa Krista, kralja svega stvorenja, ali to nije kralj koji samo sjedi na prijestolju svoga veličanstva, to nije samo kralj pred kojim se svi klanjaju, to nije samo kralj koji vlada, zapovjeda i vrši svoju volju, to je kralj koji se solidarizira sa najmanjima i najpotrebnijima u svim narodima svijeta. To je kralj kojega mi slavimo na svršetku svake liturgijske godine, da bismo slaveći takvoga poniznoga kralja spremno zakoračili u novu liturgijsku godinu.